U Krapini pa ni šire nije potrebno isticati da je ovo rodna kuća doktora Ljudevita Gaja. Kao što je on okupljao Ilirce, tako i udruga umirovljenika Krapina nastoji biti magnet onima koji su 65+. Kako kaže naša predsjednica, živimo u vremenu stresova, strahova, gubitaka dragih osoba, ali je to i doba raznih izazova. U ovo vrijeme otuđenosti mnogima ljekovito djeluju spoznaje s predavanja o zaštiti zdravlja te socijalno-psihološke pomoći, a k tome vježbe i grupne šetnje te izleti. Nadamo se da će budućnost proširiti polje raznih aktivnosti i da se u njih uključi što više od 600 članova. Sa sjetom se sjećamo proteklih izleta, ljetovanja na moru, okupljanja u KTC-u te nastupa našeg zbora Gajev spomenik. U budućnosti očekujemo još bolju suradnju sa Županijskom maticom umirovljenika na projektima financiranim europskim sredstvima, a u koje ubrajamo i informatički tečaj.